Krivudovi šumski put pod obronak Kadilj Gore doveo nas je do mističnog proplanka koji skriva povijesnu priču i ostatke crkvice Svetog Benedikta iz 15. stoljeća, jednog od najstarijih sakralnih objekata u ovom dijelu Slavonije. Crkva Svetog Benedikta iz 15. stoljeća pravi je bisa srednjovjekovne arhitekture, no nije ju uništila ljudska ruka niti ratovi, nego evo zub vremena zbog koga ona ovako danas izgleda. Nalazi se na povijesnom lokalitetu povijesnog groblja na kojem su se nekada sahranjivali stanovnici ovog područja. O njemu više zna i Čika Đuro koji evo pomaže u održavanju poljskih puteva do samog mjesta. Dobar dan. Dobar dan, pozdrav iz šume od Svetog Benedika. Pa evo ja što znam o tom groblju, znam da su se tu ukapali stanovnici Pocrkavlja, Dubovika, Matković Male i selo koje je tu Orjovčić. I upravo je žiteljima tih sela crkvica Svetog Benedikta bila središnje mjesto bogoslužja i duhovnoga života. Preteča je to župne crkve, najprije u Duboviku, a kasnije i drvene crkve Svetog Ivana u Pocrkavlju, sagrađene sredinom 18. stoljeća. Crkva, odnosno kapelica Svetog Benedikta, je kapelica obitelji Berislavić. Berislavići su u to vrijeme bili tu. Znači, oni su iz porodice Borićevaca, koja se spominje već u 12. stoljeću. Lokalitet ove povijesne kapele zasad još nije zaštićen, no u neizostavnim je planovima konzervatora i arheologa za preventivnu zaštitu kao kulturnog dobra najviše nacionalne razine. Planiramo u konzervatorskom odjelu, znači ako za prvi korak uspijemo napraviti rješenje o preventivnoj zaštiti toga lokaliteta i kapele Svetog Benedikta u Orjovčiću i onda krenuti u istražne radove. Arheološki radovi trebali bi otkriti i nalaze iznimne umjetničke vrijednosti unutrašnjosti crkve. Uz glavni oltar krasile su je i ikone Majke Božje, Svetog Benedikta i Svetog Franje. Ta crkvica, kapelica koja je bila onda posvećena, imala je glavni oltar Blažene Djevice Marije, ne samo Svetog Benedikta, znači bila je vrlo bogato i iznutra uređena, znači sa glavnim i sa božjim oltarima, što je jako lijepo i zapisano u svim službenim crkvenim zapisima i vizitacijama. Datirana je prva obnova crkve, no ne i početak njezine gradnje. Ipak vrsta kamena i način zidanja konzervatorima potvrđuju da je riječ o 15. stoljeću. Detaljnim obilaskom terena uočeno je da u toj kapelici postoje, znači nakon njene obnove 1730. godine koja se spominje u pisanim izvorima, na zidovima su uočene spolije, znači kameni elementi od vjerojatno starijih kroz turbulentna vremena rušenih, prezidavanih objekata koje su se tu nalazili. Kako bi se zaustavilo daljnje propadanje ostataka crkve Svetog Benedikta, pa i povijesnog groblja koje je okružuje, nužno je lokalitet zaštititi. Spremnost za suradnju i pomoć arheolozima u istražnim radovima najavila je i općina Pocrkavlje, na čijem području su još dvije povijesne zaštićene crkve iz srednjega vijeka, ona u Brodskim Zdencima te na groblju u selu Glogovica. Crkva Svetog Petra u Brodskim Zdencima i crkva Svetog Stjepana u Glogovici. One su čak zaštićene na onoj najvišoj nacionalnoj razini. Znači, tu ima 50 kulturnih dobara u Hrvatskoj koje su zaštićene. Naše su ove dvije zaštićene pod broj 39 i 40. Znači, da su među najvrijednijim kulturnim dobrima svoga vremena. Ruševni ostaci crkve Svetog Benedikta, okružene povijesnim grobljem i prekrasnim šumovitim krajobrazom, nijemi su svjedok jednog vremena i života u skrovitim selima Podno Dilj Gore, a čiji obronci pak skrivaju nalaze neprocjenjive vrijednosti.